svima. Evo, povod ove konferencije za medije. Nažalost, i uzrok ovom interesu opravdanom medija nije lak, jednostavan. Još jednom, ono što je najvažnije, ponovit ću izrazit, kao što sam u niz navrata do sada izrazio, duboko žaljenje zbog tragedije koja se desila u Mađarskoj, koja je prvenstveno pogodila obitelj stradalih, ali naravno nije ostavila ni male posljedice na meni i naravno moje obitelji, sasvim sigurno. Vi znate i svi hrvatski mediji i hrvatska javnost su svjedočili mom stavu od prvog trenutka, koji je bio potpuno jasan. Ako razina moje odgovornosti, koja je nehat, ali bude takva razina nehata da zasluži od strane suda bezuvjetnu presudu, bez obzira bio to jedan dan ili koliko god sud odluči, da ću snositi konsekvence, svjestan odgovornosti koju imam i u odnosu na hrvatske građane, funkcioniranje hrvatske države, naše strateške partnere u vladi i naravno i prema premijeru na kraju krajeva, kojima se ovdje zahvaljujem na podršci i suradnji koju smo imali, koja je bila zaista i na profesionalnoj ljudskoj razini, rekao bih, nadprosječno kvalitetna. Konsekvence su jasne, ja podnosim ostavku na svoje funkcije u vladi, na funkciju prvog potpredsjednika vlade, koordinatora gospodarskih resora i funkciju ministra gospodarstva. Sve drugo što će se dešavati bilo na privatnom planu, bilo na političkom planu, bit će naravno, vi ćete o tome svemu sigurno biti informirani. Kad velim privatno, mislim u ovom konkretnom, u ovoj tragediji i u ovom procesu. Politički tijela stranke će se sastati i donijeti odgovarajuće odluke. Hvala vam lijepo. Jako mi je žao zbog ovoga. Najviše mi je žao, kao i Ratku, zbog toga što je dvoje ljudi smrtno stradalo, što je poginulo od posljedica sudara, koji je očito bio nehat, i od toga se ne može i ne želi pobjeći. I to je ono što se nadvija nad nama cijelo vrijeme i o čemu je Mađarski sud konačno donio odluku u drugom stupnju. I to je to. Dakle, on je donio bezuvjetnu odluku o kazni zatvora i gospodin Čačić je napravio ono što je rekao da će napraviti ukoliko se to dogodi. Dogodilo se, nažalost. To je tako. Ja sam ga štitio do sada i učinio bih to opet za svakoga od vas i za njega. Ne zato što je to, nego zato jer smatram da je, koliko god da je u pitanju tragedija, to je jedan dijelić sekunde u kojem vam se život promijeni, a htjeli bi se sve vratiti natrag, a ne ide. To su, nažalost, političke posljedice, a ljudske posljedice su puno gore i za one kojih više nema, i za njihovu obitelj, i za njega osobno. Surađivali smo odlično i falit će u vladi jako, baš jako. Bio je meta svih mogućih i nemogućih napada, kriv za sve. Kad mi se činilo da je uživao u toj ulozi, na način, ako već nekoga mora, nek tuku mene. Ali šta je tu je? Njegovi rezultati govore za njega i prije 10 godina, a nažalost ovo sada se neće vidjeti. A rezultate će biti. Katarina Periša Čakarun za gospodina premijera. Jeste li već odlučili tko će preuzeti funkciju gospodina Čačića?
Ne, ali značajnijih kadrovskih promjena i rošada u vladi neće biti, jer ovo je tim s kojim sam do sada radio dobro, ja sam zadovoljan. Ne znam koliko su oni zadovoljni sa mnom, ja sam s njima zadovoljan. Ali u svjetlu činjenice da gospodin Čačić odlazi, tu ćemo morati stranački dogovoriti neke minimalne rotacije i promjene. I u užem kabinetu vlade i u ministarstvu gospodarstva. Proste, da li ste ostavke sada na svoje dužnosti u vladu? Što je sa strankom? Da li to sljedeći korak? Kao što sam već uvodno rekao, stranačka tijela će se sastati. Naravno da ćemo to razmotriti. Stranka mora donijeti na kraju krajeva kao strateški partner koalicijanoj vladi i određene odluke i predloge za funkcije u vladi koje će biti usaglašene sa našim strateškim partnerom i naravno na tragu ovog o čemu je već premijer govorio i što smo već iskomunicirali i prije ove konferencije za medije. Što se tiče stranačkih odluka, naravno ni tu neće biti nikakvih posebnih promjena. Vodstvo naše stranke se zna, naši ključni ljudi su tu i bit će i dalje tu. Hvala. Molim? Mi sasvim sigurno nećemo ići ovog trenutka na stranački sabor, ali ćemo donijeti odgovarajuće odluke šta učiniti. Sljedeće pitanje, gospodine Čačiću, kad se planirate prijaviti na odsluženje kazne i što mislite, gdje mislite služiti kaznu i što će biti nakon 11 mjeseci kad izađete iz zatvora, kako vidite svoju budućnost? Ja se ne namjeravam prijaviti nigdje. To nije nešto što ovisi o mojoj volji. Kao i uvijek do sada, poštivat ću sve odluke suda i naravno primjereno tim odlukama postupati bez ikakve zadrške. Izvolite. Molim? O tom potom. Izvolite. Sljedeće pitanje i zadnje pitanje, Ana Izolta. Premijeru Milanoviću, molim vas, možete li konkretno govoriti o imenima osoba koje će doći na mjesto gospodina Čačića? Naime, to građane jako zanima, jer ipak je to resurs o kojem ovisi cijela Hrvatska. Mislim, isto pitanje je postavila kolegica Periša Čakarun. Ja sam dao odgovor na to pitanje. Konkretna imena, neka. Da sam ih imao, rekao bih njoj. Ali to ćemo odlučiti vrlo brzo, do kraja tjedna, vjerojatno, ne? I kao što sam rekao, neće tu biti velikih pomaka. Dakle, neće biti. Ovdje smo završili konferenciju. Hvala vam na dolazku. Hvala.